Dubrovnik, jedno od najljepših turističkih mjesta na svijetu, smješten je na samom jugu Hrvatske. Grad iznimno bogate povijesne i kulturne baštine ponosno nosi naziv Biser Mediterana. Ako se iz Dubrovnika uputite cestom prema unutrašnjosti, za manje od sat vremena, put će vas dovesti do vrha brda s kojeg se pruža veličanstven pogled na suncem okupano Popovo polje. Prostor kojim su još u srednjem vijeku prolazile brojne trgovačke karavane iz Dubrovnika na putu za Bosnu, danas je krška oaza mira, koju samo povremeno naruše zvukovi crkvenih zvona ili povici pastira koji vode svoja stada na ispašu. U ovome mitskom krajoliku na nekadašnjem austro-ugarskom željezničkom kolodvoru danas stoji gurmanski raj, gostionica Zavala. Dok vas pogled s terase restorana vodi k polju okupanome prvim jutarnjim zrakama, u kuhinji gostionice Zavala mijesi se kruh, koji će po starinsku biti ispečen na otvorenom ognjištu. Ovdje je tradicija svetinja. Zavala s pravom nosi naziv čuvara kulturne povijesti Dubrovačkog zaleđa. To potvrđuju i sačuvani temelji srednjovjekovne crkvice Svetog Petra iz 12. stoljeća. Dok kuhari za najavljene goste pripremaju tradicionalni objed sačinjen od zelene manestre i kozletine ispod peke, jutarnja svježina i pogled na bajkoviti krajolik mame na šetnju. U polju ispod gostionice Zavala nižu se kao slikarskim kistom orisani bogati voćnjaci i vinogradi. Ta mediteranska eksplozija okusa i mirisa važan je dio gastroponude ovog kraja. Iznad popovskih voćnjaka i vinograda uzdiže se brdo Oblat, na čijem vrhu stoji sačuvana kapelica Svetog Mitra. Sazidana od krškog kamena stoji ponosna već 600 godina i svjedoči o mnogim biskupima, svećenicima, vjernicima, nasilnicima i dobročiniteljima koji su pred njezina vrata dolazili. U gostionici gosti uživaju u okusu narodne kuhinje Popova polja, baš kao što je nekad uživala i dubrovačka vlastela. Dubrovačka gospoda su još u 16. stoljeću slavili Popovo kao žitorodni i vinorodni kraj s obiljem divljači i vrhunskim kuharima.
Za goste koji se žele odmoriti nakon bogatog objeda, gostionica Zavala ima pripremljene lijepo uređene apartmane. Pojedinci iz skupine koje vole provesti aktivno poslijepodne mogu se uputiti prema Vjetrenici. Špilja Vjetrenica, krška ljepotica, je jedna od najvećih u ovom dijelu Europe. O njezinoj ljepoti i bogatstvu pisao je još prije 2000 godina Plinije Stariji u svome dijelu Historia Naturalis. S oko 7 km dugih hodnika i 135 jezeraca u kojima obitava endemska čovječja ribica, brojnim kaskadama i razgranatim hodnicima, špilja je pravi prirodni dragulj. Mjesnom puku bila je poticaj za mnoge legende o vilama i vilinskim poslima. Danas ona predstavlja poticaj mladim umjetnicima koji uživaju u nadnaravnim akustičnim osobinama njezinih dvorana. U samu gostionicu nalazi se drevni pravoslavni manastir Zavala, koji se prvi put spominje u 16. stoljeću. Osobitu pozornost posjetitelja privlači kamena crkvica, uklesana u stijenu, čija je unutrašnjost bogato ukrašena freskama. Selo Zavala je samo dio mediteranskog prostora koji apsolutno treba upoznati. Kršna Hercegovina, koja u svojim njedrima skriva obiteljske korijene velikog hrvatskog i svjetskog znanstvenika Ruđera Boškovića, je pokrajina burne povijesti i prirodnih ljepota. Gdje god okom pogledate, vidjet ćete sačuvane atraktivne tragove različitih kultura, civilizacija i vjera. I svaki od njih mogao bi ispričati svoju priču. Toliko zemaljske raznolikosti i nebeske darežljivosti na jednom mjestu teško se može drugdje naći. Nakon iscrpljujućeg dana prepunog dojmova u gostionici Zavala, ljubazno osoblje gostima će ponuditi bogato predjelo, sastavljeno od tradicionalnih proizvoda ovoga kraja uz kvalitetno vino iz Hercegovačkog vinogorja. Nakon prvog posjeta veza sa Zavalom postaje neraskidiva, a svaki ponovni dolazak budi nove osjećaje.